Poštovane gledateljice i gledatelji, dobro večer. U večerašnjem razgovoru sa nama je egzorcist i doktor duhovne medicine Fahrudin Filić. Čast nam je ugostiti ga ne samo kao doktora i najmlađeg egzorcista u Evropi, nego i kao dugogodišnjeg prijatelja sa nama u Lici na Loki TV-u. Dobro večer, gospodine Filić, i dobrodošli u emisiju. Dobro večer. Možete li nam, gospodine Filić, objasniti uopće i opisati vaš egzorcistički centar i svrhu njegovog postojanja uopće? Puni naziv centra je Spiritual centar. To je centar za alternativnu medicinu s naglaskom na duhovnu medicinu. To je centar za egzorcizam gdje dolaze svi ljudi bez obzira na njihovu vjeru ili naciju, dakle svi su dobro došli obzirom da je to mjesto i za duhovna savjetovanja. Često puta kažem da je spiritual centar, centar za čišćenje srca i duše. Tako je. Dakle, svi su dobro došli. Nadam se da će biti prilika da i vi dođete u centar. Da vam to sve pobliže objasnim, da vam to približim, i ovako izdaleka je to sve teško. Uopće teško prihvatiti nekim ljudima, razumjeti i pričati u ovoj temi. Kao relativno mlada osoba, kako se uopće nosite sa svim tim nedaćama i potrebama današnjeg čovjeka za jednom takvom potrebom? To je dobro pitanje. Ja se dobro nosim s tim jer sam dobro obučen za sve te stvari, dobro izučen, izoštren, umno spreman. Samo mi najveći problem, poteškoće stvaraju medijski nastupi, zato što sam danas puno medijski eksponiran. A to baš nije dobro za moj posao. Dakle, moj put je jedan normalan, skroman put. S druge strane, sam obiteljski čovjek. Ali ne mogu se skriti baš, jer svima je to interesantno, sama moja pojava je interesantna i to je masa pitanja. Da, s tim se teško nosi. Mislim, to... Razumijem se u potpunosti. Današnji čovjek i ono kada se upotrebi riječ egzorcizam, sjetimo se onog filma 80-ih godina, egzorcizam, isterivanje đavla. Koliko to uopće danas ja ima? Ja sam rođen 85. Aha. Tako da nisam dio tog vremena, nismo generacija. Vi vjerovatno imate neke imate posebno doživljaj svega toga. Da, ali ima. Ima li sličnosti egzorcizam sa onim filmom koji ste, vjerujem, gledali na ima, na ima, samo ne bi o tome. Ne bi o tome zato što bojim se da će se neki ljudi pronaći. Tu je puno mojih prijatelja koji izolaze na takve tretmane, takve seanse gdje je bilo grozno. Ja. Tako da ćemo to za ovaj put preskočiti, nećemo o tome pričati. Dobro, neka bude i tako. Dobro, gospodine Filić, ukoliko već ne želimo razgovarati tom linijom, recite nam onda, molim vas, koliko je opasan uopće taj nevidljivi svijet i koliko je zastupljen, koliko ga ima uopće oko nas? Pa tu ih je oko nas vjerovatno sad 15-20, na ulici 100, tako da. Dakle, bitna je vjera u životu jednog čovjeka. Slažim sa se. S vjerom mi stavljamo zid i obranu. Dakle, osporavamo nevidljivi utjecaj nama i našim životima s vjerom. Obzirom da je danas manjak vjere u ljudima, zato danas ljudi puno imaju problema. Odnosno, tih duhovno uvjetovanih problema, nevidljivih nasrtaja i tako dalje. Koliko je opasan? Pa opasan je. I po srce i po dušu. Kako se obitelji uništavaju, razaraju. Razilaze. Tako je.
to je vječiti đavolski cilj, da uništava ljubavne veze, bračne i tako dalje, jer ne želi reprodukciju ljudskog roda. Prva zamjerka da. Između čovjeka i đavla se desila na samom početku stvaranja, kada je Bog stvorio Adama. Da, zadirimo malo. Je. Možemo tako li, malo i u povijest? Tako je. Ovoga, i on se zarekao da će ljude navoditi na krivi put do danas u njega. Prvo uništavajući ljubavne veze, dakle, ne želi reprodukciju ljudskog roda. Đavlu smeta naše razmnožavanje, rađanje i tako dalje. U današnjem svijetu. To je uticaj, moglo bi se reći, ovih nevidljivih pojava. Kao da. I politički, u što ja ne ulazim. Ja sam jedan mali, mladi um koji ne želi predati sebe s tim, ali samo kažem da ima tu svašta. Razumijem. Ima tu svašta. I na primjeru prvog čovjeka na zemlji mi učimo. Dakle, svim generacijama koje će dolaziti, koje dolaze, koje su bile, je dato na znanje da je đavolski utjecaj vječita prijetnja. Tako da je jako opasan. Kada uzmemo u obzir taj podatak. Kada uzmemo u obzir taj podatak šta se danas sve dešava u svijetu i tako dalje, nam je jasno da to zaista, da je zaista opasan. A i sam po svojim pacijentima i ostalim koji dolaze kod mene u ordinaciju, da vidim svašta. Dobro. Vidim svašta, ali kažem, ne bi se toga doticao. U kojoj ga mjeri količini, ima to ste pitali. Da. Samo ću vam reći da u jednom demonskom plemenu. Nazivate to pleme. I ima. Dobro. Više nego što ima nas ljudi na zemaljskoj kugli. Pojasnite, molim vas, to je ogroman broj. To je ogroman broj. Oni su brzina svjetlosti, kao što su brzina svjetlosti, tako se brzo i razmnožavaju. To vi ne možete shvatiti. To su pitanja, odnosno teme o kojima bi trebalo napraviti jedan simpoziju u trajanju 5 dana pobješava stvari. Ja vam samo čisto u grubo odgovaram na neka vaša pitanja. To je jedna stvar. Druga stvar, u nevidljivom, odnosno demonskom svijetu imate bukvalno, imate prosjake. Hoćete reći da oni isto imaju piradinalnu... Njihovi prosjaci ulaze u naše prosjake ljude i žive u njima. Imate... Piramidu vlasti, hoćete tako reći. Tako je, imate bukvalno mafijaš. I onda možete misliti kada takva jedna koncentracija zla uđe u nečiji život. To je razarajuće. Tako da se samo možemo više moliti. Da, to je i tražiti Božje zaštite od takvih utjecaja. To je dobra poruka za naše gledatelje. Znači, molbom, zamolbom tražiti utjehu, tako ljubav je. Srca i duše. Tako je. I uvijek se treba osvrnuti i pogledati koliko smo izrasli. Nikada se ne treba mijenjati zbog drugih. Naravno. Osim ako to sami želimo. Činiti dobra djela i vjerovati. I uvijek željeti svim ljudima ono što želiš sam sebi. I onda će biti u redu. Recite mi, molim vas, kako jednostavno prepoznajete da je neko opsjednut, da je i da ga egzorcizmom treba riješiti problema. Odnosno izliječiti i istjerati to zlo. Izliječiti i srce i dušu. Ovako. Baš oni opsjednuti. Da. Oni inače dođu do ulaznih vrata. Samo do vrata. Do vrata. Ne mogu ući unutra, ne mogu me vidjeti. Tako prepoznaje. Znači, hoćete reći da ga... Odmah ne može ući, jer on osjeti, da. Đavo koji je prisutan čovjek, on osjeti strah, on zna kuda ide. Da me razumijete, on zna kud je krenuo, kud ga ti vodiš. Kako se ta osoba ponaša? On zna u čemu ti razmišljaš, zna s kim razgovaraš na mobitel. Znači, zvao si me jutros u 9 sati da bi želio kod mene doći na egzorcizam u 12 sati. On to već unutar tebe prepoznaje.
i već ćeš nekako doći do mene, ali obično da takvi dođu do ulaznih vrata. Do skoro sam imao pomoćnike koji su takve ljude bi uhvatili odmah ispred vrata, uveli ih unutra na sansu i gdje smo to tako rješavali. Recite, molim vas, ovdje sa našeg područja, da li je imalo potrebe za vašim djelovanjem? I u kojim obimu? U zadnje vrijeme je puno poziva. Da. Kako god ne stižem u Bosni djelovati, tako ni ovdje. Znači, u Zagrebu zaista imam puno teških slučajeva na koje se baziram i na koje gubim jako puno vremena i tako dalje, ali zovu ljudi puno iz Like. A prije negdje 3-4 godine sam dolazio rješavati neke slučajeve tu. Jako velika koncentracija nevidljivog svijeta je prisutna ovdje. A mislim da ste i sami svjesni toga čim postavljate to pitanje. Da, razumijem vas. I koliko je ta seansa, izlječenje duhovne obnove pacijenta, njegove duše i srca, uspješno? Ja sam takav čovjek da nikome unaprijed ne obećajem. To će biti riješeno, ja ću to napraviti, tako dalje. Neću ja to napraviti, to će... Božjom voljom se te stvari završavaju. Ali uvijek sam optimističan i za najgori slučaj sam toliko optimističan, jer sam takav čovjek da će biti riješen, a ako ne riješen, bar da ćemo olakšati stanje, da ćemo biti lakše ako ništa drugo. I istina, imam neke pacijente, ali to su teži slučajevi s kojima se bavim već evo 3 godine. 4. A neke sam rješavao u jednoj seansi. Neke sam rješavao u 3 seanse i tako dalje, ali uspjeha imam. Da. Ono što je važno, i to je bitno. Ono što je važno za istaći i ono što sigurno svi trebaju čuti jeste da danas je svaki drugi čovjek koji traži taj duhovni lijek. Sve što vjerom nije utemeljeno, da, je zabranjeno. Vidovljaci, tarot, vilce, noževi. Da. To je ponekad malo i smiješno, jel? To je smiješno. To je meni jako smiješno. Sve što vjerom nije utemeljeno, to je zabranjeno. I bolje otići kod svećenika ili imama po savjet. Samo po savjet. Nego ići takvim nekakvim ljudima, šarlatanima na iscjeljenje. I... Apsolutno da je duhovni savjet. A vaši ljudi s vaših krajeva ovdje dosta maše adrese. Zovu po Bosni tamo neke razne hođe, lažnjake koji prodaju maglu, uzmaju novac i naprave ništa i tako dalje. Ima i to treba glasno jasno reći da se to zna. Dakle, postoje mjesta, postoje ljudi koji to rade, koji imaju ozbiljan pristup tome, i koji zaista mogu pomoći. Razumijem. Odnosno koje je Bog toliko voli da bi on nekome mogli pomoći. To je to. Razumijem vas. I ujedno poruka našem cijelenom gledateljstvu za kraj, gospodine. Uvijek se osvrnite i pogledajte koliko ste izrasli. Nikada se nemojte mijenjati zbog drugih, osim ako to ne želite. Treba činiti dobra djela, dobre stvari i vjerovati. I ugraditi u sebe taj jedan čip koji se zove da želiš svim ljudima ono što želiš sam sebi. Svim ljudima ono što želiš sam sebi. To je moja poruka. Hvala vam najljepša, gospodine Hilicović, večeras razgovor. Također, hvala vam.